Onda možemo u pjesmu, možemo ponoviti prvu liniju, nakon tako. Dobro? Jer najveći grad na svijetu ima sveti Vlad. Ja mislim da puno je promijenilo u svijetu i mi nismo prvini sad, ali pomalo ostajemo prvini. Pomalo moramo tražiti nešto u životu, neki odgovor na naše pitanje, neki svjetlo u mraku. I onda Dubrovnik je postoji na ovaj put. I to je dio festivala da mi ovdje sviramo ovu kompoziciju koju predstavi svi gradovi. Ljepota je grada Dubrovnika neobična i uzbudljiva. Krasota je zidina i tvrđava, te muzeja, Kneževa dvora. Naš grad je najljepši. Što ima u Dubrovniku toliko interesantno da dođu toliko ljudi da vidite? Što je? To nije samo za bogati ljudi koji mogu platiti za kartici i sjediti u selu kod sedne i obučiti se lijepo. Je. I super je. Samo da isto je svi, za svi. I ja mislim za sentimento što ti si napravio ovdje. Kao jedan z najboljih pjevači u svijetu. Da, naravno. Ali ti si tražio i značio vremena da napravi nešto za drugi ljudi. I ova kombinacija ovdje od koncert, normalan koncert gdje ću dolaziti, ja nadam se, građani Dubrovnika i drugi da dolaziju, isto vremena radimo za ljudi koji su pomalo na marginesu. Naprimjer, mi smo bili u Centru za rehabilitaciju i da, fenomenalan kreativnost. Moramo sjećati se da ljudi koji su izgubili nešto u životu, isto su dobili. To može pomali sentimentalno zvuči, ali mi smo sentimento. I možemo tako pričati da čovjek koji izgubi nešto, obično dobije nešto. Zašto? Što ima u Dubrovniku toliko interesantno? Ja sam sretan čovjek i moramo da poznajemo sreću u životu. Onda se sentimento, sentimentalnost može biti s jedne strane pomalo opasno. Sentimentalnost može biti da osjećamo nešto, ne, nije pravi osjećaj. Ali, isto, može biti da mi čuvamo i razumijemo sadržaj naše osjećanja i koliko je važno. A za to svaka čast za sentimento. Ne, sentimento ide dalje svaka godina i razvije se da daje radost čitav svijet. Dubrovnik je najljepši grad na svijetu, sveti Vlaho čuva sve nas. Ima sunce, ima plaže, otok Lokrum s crkom naše Gospe. Ima Stradun, ima Bužu, ima more kojim brodovi plove.